središtu kontinentalne Hrvatske, među blagim zagorskim bregima, gradić Stubica svake zime nekoliko dana živi za svoju burnu prošlost. Seljačka buna, povijesna bitka seljaka kmetova protiv plemenitaša, u stvarnosti se dogodila 1573. Njezina rekonstrukcija već 8 godina zaredom uvijek iznova podsjeća na bogatu kulturno-povijesnu baštinu ovoga kraja. Baš kao i prije 500 godina, povijesni ustanak kmetova protiv plemenitaša počinje puntanjem, na lokalnom narječju to znači nagovaranje na pobunu. U rodnoj kući Matije Gupca, vođe seljačkog ustanka, kuju plan i čekaju početak prave zime. Gregorić, ti ideš. Vremenski uvjeti su dobri onakvi kakve trebaju. Čim bolje zima, to bolje, jer se velemožnoj gospodi ne da iti van borit i smrzavat po ovakvom vremenu. A mi, kmeti, smo navčeni po ovakvom i delati i hoditi i sve koje treba i nama nije teško. Više od 500 godina stara lipa, koju danas zovu Gupčevom, jedini je živi svjedok prvih pobjeda kmetova nad plemenitašima. Upravo su ti prvi uspjesi trajni poticaj da se kmetovi i danas svake godine okupljaju na glavnom gradskom trgu u središtu Stubice. I to uz potporu mnogobrojnih posjetitelja iz cijele Hrvatske i inozemstva. Prigodan program i zagorske tradicionalne delicije svima će uljepšati vrijeme do trenutka kada će se kmetska ljutita vojska s Gupcem na čelu uputiti prema bojnome polju. Povijesna je lokacija Majsecov mlin. U spektakularnoj rekonstrukciji bitke snage ponovno odmiravaju kmetovi i zloglasni tiranin vlastelin Franjo Tahi. U samoj bitci sudjeluje 250 članova raznih udruga i statista iz lokalnih gradova i općina. Tu sudjeluju sve udruge iz Hrvatske, jedna udruga iz Mađarske, jedna iz Slovačke, te dvije udruge iz Slovenije. Tako da bi se moglo reći da je jedan međunarodna manifestacija zapravo. Da bi u gužvi i punoj oružja na bojnom polju svi prošli bez ozljeda, pripreme i probe traju cijelu godinu. Svima njima dubok snijeg dodatno otežava povijesne uloge. Pa dosta je teško i naporno, fizički iziskuje jednu kondiciju koju poslije ove zime i jeseni još nismo stekli, ali navikne se čovjek. To je takav adrenalin da jednostavno uopće ne razmišljaš niti na ozljedu, niti oko sebe i ne znam opet kud se stvori ta sva snaga, energija. Kako bi se rekao, jednostavno letiš po bojnom polju i bori se za pravicu, za čast, za Stubičance. Čestito bih organizatorima i svim onima koji su sudjelovali u realizaciji jednog ovakvog događaja. Ovdje treba puno više nego samo dobre volje, treba jako puno truda i mislim da ovakva jedna priredba stvarno predstavlja jedan ogledni primjer kako se to treba raditi. Ponosnim Stubičancima zadovoljstvo nastupa je veće, a udarci i ozljede bole manje kada odzvanja gromoglasni pljesak i odobravanje koji su glumcima jedina nagrada za sav uloženi trud. Bilo je jako zabavno, prekrasan dan. Puno se toga može vidjeti i napraviti. Vrijeme je bilo prekrasno, jako dobra zabava. Mogu reći da je bilo prilično realno i vratilo me u povijest, to jest u zbivanja koja su bila tako davna i jako, jako teška. Ovaj put su, upravo kao u povijesti, kmetovi izvukli deblji kraj. Zaslužan je zato ponajviše barut, kojega na plemenitaškoj strani nije nedostajalo. Oni su napravili prijelomni trenutak u seljačkoj buni, znači završne bitke, jer su napravili jedno veliko iznenađenje kmetskoj vojski i ona se jednostavno prestrašila i tu je počeo padati moral i onda je, znači, plemići su uspjeli njih pobijediti samo na račun vatrenog oružja. Teško zgubiti je na vek, ali sa sreća da je to same za šalu. I tako zločesti vlastodržac Tahi opet pobjeđuje. Iako imam ulogu glavnog negativca, međutim to je tak, netko mora glumiti tog Tahija. Pokušao sam ga dočarati da je on ipak bio samo jedan zločest čovjek, a ne ono nešto više što misli i što mnogi govore za njega, da je bio pravi demon. Dakle, kad bismo recimo ga mogli staviti u današnje 21. stoljeće, mogli bismo reći da je Tahi bio recimo jedan malo lošiji poslodavac. Ovako Stubičanci čuvaju slavu svih bezimenih junaka iz prošlosti i njihovoj žrtvi daju novi sjaj. I upozoravaju,
da uvijek ima nekih tahija koji bi htjeli iskorištavati narod.